Izuzetno toplo i srdačno pozdravljam naše drage goste i uzvanike. Sada bih vas željela ukratko upoznati s dugom i bogatom poviješću naše male škole, koja je ostavila značajan trag u povijesti našeg mjesta i doprinijela njegovom razvoju. Prvi počeci školskog obrazovanja djece u selu Budrovac potječu iz vremena kada su se prema naputku carice Marije Terezije na područjima bivše vojne krajine gradile škole u svim većim mjestima. Prema tom naputku u Budrovcu je davne 1827. dakle prije punih 186 godina organizirana prva seoska škola u zgradi općinske straže. Već od 1830. godine nastava je održavana samo na hrvatskom jeziku, a djeca su polazila 3 razreda. Budući da u selu nije postojala školska zgrada, 1842. mještani su izgradili svoju prvu školsku zgradu. U nižoj pučkoj školi u Budrovcu broj djece je bio velik, te je 1910. godine upisan čak 141 đak, dok za 80 učenika u školi nije bilo mjesta, te im je školovanje naprosto bivalo oprošteno. Od 1969. škola postaje područna škola s jednim kombiniranim razrednim odjelom kakva je i dan danas. U školi su poučavali učitelj Martin Stoprt, čijeg se marljivog rada i vesele harmonike mnogi naši mještani rado sjećaju. Te učiteljice Dorotea Kovač, Nada Petrović, Jasminka Stankir i Mira Budaj, a od 1994. časno mjesto učiteljice u mjestu preuzela sam ja. Zbog većeg broja učenika 2 godine ovdje je radila učiteljica Željka Mihočka. Danas je područna škola Budrovac stara, ali vrlo lijepa i dobro očuvana zgrada koja je potpuno obnovljena izvana zahvaljujući ulaganjima naše Koprivničko-križevačke županije. 2002. obnovljeno je krovište, a 2007. cijelo pročelje škole i kompletna stolarija. Uz pomoć matične škole, dobrih mještana sela, prijatelja naše škole, udruge Žene Budrovac, našeg župnika Mladena Gorupića, te naših dragih i nezamjenjivih roditelja, naša je učionica uređena i opremljena suvremenim nastavnim sredstvima koje učenicima olakšavaju rad i učenje. Područna škola u Budrovcu ponos je svojih učenika, njihovih roditelja, učiteljice i svih mještana sela. Hvala vam lijepo. Škola je mjesto gdje se sanja, prijateljstvo gradi, mi osmijeh sadi. Školo, školice, naša prijateljice, okreni se djeci i nježno im reci. Otvorite vrata širom, pohrlite ume, zaigrajte, zapjevajte, rođendan moj proslavite. Svi smo mi marljivo učili i radili, igrali se i uživali i program za sve vas pripremili. A u zbilu kad se vrate, trebaju i mame tate, da igrale da ih maze, djetinjstvom brižno paze. Vama treba smijeha, jer kad se jako glasno smije, sve će na svijetu postati krasno. Smi se i smi se, jako i glasno, sve će na svijetu postati krasno. Od sebe odbaci sve ružne bude, smi se i smi se, pokaži zube. Neka ovu pjesmu čuju svi, to je pjesma mira i ljubavi. Ja volim te, ti voliš me, proljeće u srcu neka kaže sve. Ja volim te, ti voliš me, proljeće u srcu neka kaže sve. Ljubav je nekaj u srcu, nekaj kak zlata nit, nekaj kaj saki opazi, nekaj kaj ne da se skri. Moja baka Anđelka Čukljaš, rođena Đeri, polazila je u područnu školu Budrovac. Bilo je to daleke 1951. godine. U školi je boravila cijeli dan. Pitam se Marico, boš mi žena? Boš mi žena? Kak da ne bi, to nariši s prstom sebi. Reći Marić, zakaj ne bi? Dok narašteš meter još, mor ti čovjek meni boš. Reći Marić, zakaj ne bi? Ti boš meni mala žena, a ja mali čovjek tebi. Znam pružiti
drva seći i kositi, voda zleći. Cel den bom ti poderibal, vodonosil zipko zibal. To ne zna mi reći još kak postupal s menom boš. Bom ti dober, ne bom loš. Ako tomu bude tak, dok narasteš peden još, onda čovjek meni boš. U nju sa radošću išla. Ne bi bilo učenja i osjena loših. Svi bi bili sretni ko godina prošlih. Školo moja draga, da si od bombona, svi bi tebi jurili i bez školskog zvona. Sve je ovo lijepo, to su moji snovi, ali takva škola na svijetu ne postoji. Dječak je pronašao djevojčicu, traži je dalje i ti. To ti je lako kad pružiš ruku, on će ti sam doletjeti. Najljepše je od svih zanimanja kad je čovjek dijete, pa ne mora misliti na kravate, na žilete, neprekidno gleda. Prijateljstvo treba svima, ruka neka ruku prima. Prijateljstvo treba svima, da ljubavi za sve ima. Prijateljstvo treba svima, ruka neka ruku prima. Neki od naših učitelja danas su ovdje s nama. Gospodin Ivan Periša predavao je u ovoj školi kad je bila 8-godišnja škola. Učitelju, molim vas, hoćete li doći na kratko? Našli su se ovdje učitelji koji su već spomenuti, dakle Ilić Petar, Mramor Franjo, Stopred Martin i moja malenkost Ivan Periša. Svojevrsni 4M. Ja ću završiti sa riječima jedne pjesme koja počinje ovako. Ništa nam ne smije ovaj dan pokvariti. Sretan ti 100. rođendan škole. Hvala. Budrovčice, Budrovčani, poštovani gosti i gošće, domaćice, draga djeco. Danas smo osjetili i radost, i ljubav, i sjećanja, i svega onoga što nam doista treba. Cijenjena kolegice, cijenjene učenice i učenici, kolega ravnatelju, cijenjeni gosti, u ime župana Darka Korena i u svoje osobno ime čestitam vam 186. obljetnicu osnovnog školstva u vašem mjestu i 100. obljetnicu ove prekrasne zgrade. Sad sam 100% siguran da nisam promašio svoje zanimanje. Dakle, jedno mjesto koje živi u svoju školu, koje živi za svoju školu i koje živi sa školom. Cijenjena kolegice, ja dobro znam šta znači ovakav program napraviti s ovako malo učenika. Znam da je bilo malo pomoći i od drugih učenika, ali tu su bile mame, bake, dede, svi su bili tu oko toga. Selo živi jer ima školu, jer ima crkvu i vatrogasce. Bila sam i mladi. Oduševljena sam i dirnuta sam što ste svi se odazvali našem pozivu. Presretna sam što smo to uspjeli ovako lijepo, zajedno, složno napraviti. I evo, moj san se ostvario. I ja vam se na tome od srca zahvaljujem.